Jeste li se ikada zapitali zašto vozač kamiona izbjegava ugasiti motor čak i kad je potpuno zaustavljen? Što on zna što većina ljudi ne zna? Scena je svakodnevna. Benzinska postaja uz cestu, duboko brujanje motora u leru i parkirani kamion koji još uvijek diše. Izvana to može izgledati kao rasipanje goriva ili obična nepažnja, ali za one koji žive na cesti u kamionu ništa od toga nije istina. Ono što rijetki razumiju jest da kamion ne funkcionira poput automobila i ne može se tretirati kao takav. Ali prije nego što otkrijemo sve tehničke razloge iza te odluke, ako vas zanima otkriti tajne teškog transporta i kako te mašine stvarno rade, pretplatite se na kanal sada i lajkajte ovaj video, jer ćemo objasniti nešto što profesionalni vozači nauče nakon godina na autocesti. Dobro, krenimo. Njegov motor, turbo, sustavi emisija, tlak zraka i čak unutarnja temperatura kabine ovise o nečemu tako jednostavnom i ključnom kao što je držanje motora upaljenim tijekom određenih zaustavljanja. Ono što može izgledati kao očita odluka za novaka, zaustavi se i ugasi, za profesionalca je pitanje mehanike, operacija i sigurnosti. Jer ugasiti kamion ne znači samo zaustaviti mašinu. To znači prekinuti procese koji su u punom jeku. Prekinuti temperature, tlakove, podmazivanje i unutarnje cikluse koji se ne mogu naglo zaustaviti bez posljedica. I zato u mnogim slučajevima prava opcija nije okrenuti ključ, već pustiti kamion da ostane živ još nekoliko minuta. Ali prije nego što zaronimo u sve moguće razloge, postoji jedan komponenta u kamionu koja se može brzo oštetiti ako se motor ugasi u pogrešno vrijeme. Turbo, prva žrtva. U toj odluci turbo je prvi izložen. To nije samo dodatak za ekstra snagu kako mnogi misle, već jedan od najosjetljivijih i najzahtjevnijih dijelova cijelog vozila. On se vrti ekstremnim brzinama, radi na temperaturama blizu usijanja i potpuno ovisi o stalnom protoku maziva da preživi. Ako se motor naglo ugasi, taj protok prestaje, a posljedice se brzo pokažu. Da biste to razumjeli, morate zamisliti što se događa unutar motora kad kamion izlazi iz zahtjevnog dijela. Pretjecanje, duga uzbrdica ili nizbrdica gdje je motor radio naporno. Turbo se vrti desecima ili stotinama tisuća okretaja u minuti, a njegovi unutarnji dijelovi mogu premašiti 600 stupnjeva Celzija. Jedina stvar koja spriječava da se metalna osovina rastopi ili ošteti jest ulje koje cirkulira pod pritiskom, stvarajući zaštitni film. Dok motor radi, taj sustav funkcionira savršeno. Ali kad se ugasi, pumpa za ulje odmah prestane, dok turbo nastavlja vrtjeti se po inerciji bez podmazivanja. Situacija koja ponovljena stotinama puta uzrokuje ubrzano trošenje. Osim toga, vrlo vruće ulje ostaje unutar turba gotovo nepokretno. Ako se motor ugasi odmah nakon intenzivnog opterećenja, to ulje može doslovno skuhati. Ono se karbonizira i stvara tvrde naslage koje s vremenom začepljuju unutarnje prolaze. To je jedan od najčešćih uzroka preranog kvara turba i iskusni kamiondžije to dobro znaju. Turbo se ne gasi vruć, on se hladi poštuje, dopušta mu se disati. Zbog svih tih razloga, ostaviti motor u leru nije hirovitost, već nužan tehnički postupak. Držati motor upaljenim nekoliko minuta nakon intenzivne uzbrdice ili zahtjevnog putovanja omogućuje da ulje nastavi cirkulirati, potiče postupan pad temperature i pomaže mehaničkim komponentama da povrate termalnu ravnotežu. To je rutina tako usađena među profesionalcima da je mnogi rade bez razmišljanja, baš kao što pilot dopušta da se motori aviona stabiliziraju prije gašenja. Teške mašine rade sa svojim ritualima, a ovo je jedan od najvažnijih. Vrijedi napomenuti da ne reagiraju svi vozila jednako. U automobilima, iako se primjenjuje isti princip, rizik je mnogo manji. Turbovi su manji, rade na nižim temperaturama i nose manje zahtjevna opterećenja. Ali u teškom kamionu, ugasiti motor dok je vruć nije bezazlena navika. To je tihi način skraćivanja života turba i ugrožavanja dugoročne performanse motora. Pa ipak to nije jedini razlog zašto kamiondžija izbjegava ugasiti motor tijekom određenih zaustavljanja. Moderni kamioni, osim što vuku tone tereta, upravljaju unutarnjim procesima koje mnogi ne poznaju. Filter čestica i regeneracija. Ako se motor ugasi u pogrešno vrijeme, problem se ne ograničava na tradicionalnu mehaniku.
može utjecati i na cikluse koji su u punoj operaciji. U tom trenutku, jedan od najosjetljivijih procesa u modernoj mehanici se prekida. Jer današnji kamioni ne samo da vuku teret, oni kontinuirano reguliraju kvalitetu plinova koje emitiraju. A to upravljanje ovisi o tome da motor ostane upaljen dok su određeni ciklusi aktivni. Jedan od najkritičnijih je rad filtra čestica, DPFA, keramičke komponente smještene u ispušnoj liniji. Ovaj filter hvata čađu generiranu sagorijevanjem dizela. Taj materijal ne nestaje sam. On se nakuplja dok sustav ne pokrene proces regeneracije, podižući temperaturu ispuha na kontroliran način da spali zarobljene čestice. Da bi se taj ciklus dovršio, motor mora ostati upaljen, održavati stabilnu temperaturu i osigurati stalan protok plinova. Ako se ugasi usred procesa, filter ostaje nedovršen s nesagorjelim ostacima. S vremenom, to povećava protutlak u ispuhu i smanjuje učinkovitost motora. Kad se DPF začepi, posljedice se brzo pokažu: gubitak snage, povećana potrošnja goriva i povišene radne temperature. Kako se problem pogoršava, sustav sam može ući u zaštitni modus, ograničavajući snagu kamiona da izbjegne veća oštećenja. Zato iskusni kamiondže to dobro poznaju. Prekinuta regeneracija može završiti prisilnom regeneracijom u servisu, skupim postupkom i prije svega izvorom izgubljenog vremena. Ali DPF nije jedina komponenta osjetljiva na nepravovremena gašenja. Moderni kamioni također uključuju sustave selektivne katalitičke redukcije, poznate po kratici SCR, odgovorne za smanjenje oksida dušika koristeći AdBlue. Da bi ovaj sustav radio pravilno, zahtijeva termalnu stabilnost i kontinuitet u protoku plinova. Kad se motor ponovno gasi tijekom kritičnih trenutaka obrade emisija, ciklusi ostaju nedovršeni i mogu pokrenuti kodove grešaka, upozorenja na ploči ili smanjenja snage koja izravno utječu na performanse na cesti. Izvana, ti koncepti mogu izgledati sofisticirano, ali za profesionalca oni su dio svakodnevice. Razlika između kamiona iz prethodnih generacija i trenutnih modela je ogromna. Prije, ugasiti motor u bilo koje vrijeme praktički nije imalo posljedica. Danas, učiniti to u pogrešno vrijeme može se pretvoriti u tehnički problem koji utječe na dan, teret i novčanik onoga tko plaća račun. Ali čak i sve to nije najosjetljiviji dio. Jer dok sustavi kontrole emisija i procesi regeneracije zahtijevaju da motor ostane upaljen, postoji nešto još bitnije. Tlak zraka, pneumatsko srce. U teškom kamionu tlak zraka nije pomoćni sustav. To je temelj na kojem gotovo sve radi. Za razliku od automobila koji se uglavnom oslanja na hidrauliku i elektroniku, kamion je izgrađen oko stlačenog zraka. Kočenje, otpuštanje kočnica, održavanje stabilnosti ovjesa ili rad pomoćnih elemenata ovisi o pneumatskom sustavu koji ostaje aktivan samo dok motor radi. Kad taj zrak počne nestajati, cijela mašina gubi ravnotežu. I iza te ravnoteže stoji jedan element odgovoran za održavanje. Kompresor zraka, komponenta mehanički pokretana samim motorom. Svaki put kad motor radi, kompresor pumpa zrak u rezervoare. On održava potreban tlak da kamion radi sigurno. To je kontinuiran proces. Baš kao što srce šalje krv kroz tijelo, kompresor neprekidno hrani pneumatske krugove. A kad se motor ugasi, to srce prestaje kucati. Tlak počinje odmah padati. Taj tlak ne drži vječno. Zrak se pohranjuje u različitim rezervoarima unutar sustava, ali oni nisu savršeno zatvoreni spremnici. On curi postepeno, bilo kroz automatske purge koje uklanjaju vlagu, kroz male neizbježne curenja u spojnicama i crijevima, ili kroz samu potražnju kruga. Zato nakon gašenja kamiona, dostupan tlak pada u minutama ili čak satima. A ako se motor ugasi tijekom kratkog zaustavljanja, vozač mora čekati da kompresor obnovi minimalni tlak prije nego što krene ponovno. Ta stvarnost je posebno primjetna pri ponovnom pokretanju. Vozač pali motor, promatra mjerače i čeka potrebno vrijeme dok kazaljka ne poraste i sustav se vrati na sigurne razine. Dok se taj tlak ne postigne, kamion ne otpušta kočnice, ne manevrira normalno. A u nekim slučajevima čak se ni ne pomiče. Za novaka to može izgledati kao mala neugodnost, ali za profesionalca s tijesnim rasporedima
nepotrebna gašenja pretvaraju se u izravan gubitak operativnog vremena. Ali posljedice se ne ograničavaju na kočnice. Pneumatski ovjes u mnogim modernim kamionima ovisi o istom krugu. Ako tlak padne, ovjes se može spustiti, mijenjajući stabilnost vozila ili otežavajući spajanje i odspajanje prikolice. Pomoćni sustavi od kontrole prikolice do specifičnih ventila također zahtijevaju stalan protok da bi radili. Zrak je u biti nevidljiva energija koja drži kamion spremnim za nastavak rada. Sve to objašnjava zašto mnogi vozači radije ne gube tlak tijekom kratkih zaustavljanja. Nije radi udobnosti, nije nemar. To je način da se vozilo održi operativnim i izbjegnu nepotrebna kašnjenja. S motorom upaljenim, kompresor održava ravnotežu sustava, a kamion ostaje spreman za polazak. Pa ipak, čak i sa svom važnošću zraka u vožnji, postoji posljedica koja ide izvan učinkovitosti. Jer u kamionu postoji vrsta kočnice koja ne koristi zrak za aktiviranje, već za otpuštanje. Kad taj tlak potpuno nestane, ponašanje vozila se radikalno mijenja. Ručna kočnica se automatski aktivira i potpuno blokira vozilo. To nije kvar, greška ili iznenadni kvar, već sigurnosni mehanizam dizajniran da spriječi bilo kakav pokret kad nema dovoljno tlaka u sustavu. Kako zrak nestaje, unutarnje opruge u ručnim kočnicama se uključuju i drže kamion čvrsto, spriječavajući bilo kakav pomak dok motor ponovno ne generira tlak. Zato nijedan profesionalac ne dopušta da zrak nepotrebno curi tijekom kratkih zaustavljanja. Temperatura kabine je važna. Ali čak i kad je tlak zraka pod kontrolom i pneumatski sustav radi glatko, postoji još jedan faktor koji utječe na odluku da se motor ostavi upaljenim. Okolina u kojoj vozač radi. Unutrašnjost kabine nije samo odjeljak. To je radni alat koji se mora održavati u odgovarajućim uvjetima da profesionalac nastavi voziti sigurno. Unutarnja temperatura je jedan od najvažnijih elemenata. U mnogim kamionima i grijanje i klimatizacija ovise izravno o motoru. U hladnim klimama ugasiti motor znači da kabina gubi toplinu u minutama, uzrokujući nelagodu, pospanost ili čak rizik od zamagljivanja stakala. Na suprotnom kraju, u vrućim klimama, situacija se obrće. Kabina bez klime može brzo postati zagušljiv prostor, povećavajući fizički umor i utječući na koncentraciju vozača. Postoje kamioni opremljeni neovisnim pomoćnim sustavima, da, ali oni nisu norma u svim flotama ili svim zemljama. U tom kontekstu, držati motor upaljenim tijekom kratkog zaustavljanja nije čin površne udobnosti, već operativna odluka. Umoran vozač, hladan, pregrijan ili s niskom vidljivošću je manje siguran vozač, a u vozilu od 40 tona sigurnost ovisi jednako o mehanici kao i o fizičkom i mentalnom stanju osobe za volanom. S motorom upaljenim, kabina održava potrebnu ventilaciju da razmagli stakla. Napaja električne sustave bez pražnjenja baterija i drži temperaturu ulja u optimalnom rasponu za glatko ponovno paljenje. Iskusni vozači znaju da svaki nagli termalni ciklus, ugasiti vruć i upaliti hladan, dodaje trošenje. Posebni tereti i hidraulički sustavi. Pa ipak, udobnost i učinkovitost rada vozača nisu jedini razlozi za držanje motora upaljenim tijekom određenih zaustavljanja. Postoje tereti, mehanizmi i oprema koji potpuno ovise o upaljenom motoru da ostanu aktivni. A ako se prekinu, trošak može biti mnogo veći od goriva potrošenog u leru. U mnogim poslovima motor nije samo ono što pokreće kamion. To je glavni izvor energije koji drži vanjsku opremu, specijalizirane prikolice i mehanizme u radu koji zahtijevaju kontinuitet tlaka, temperature ili pokreta. U tim kontekstima, ugasiti motor nije operativna opcija, već izravan rizik. Jasan primjer su hladnjače. Iako mnoge prikolice hladnjače imaju neovisne jedinice za hlađenje, druge djelomično ili potpuno ovise o motoru kamiona, da održe odgovarajuću temperaturu. Čak i minimalne varijacije u hladnom lancu mogu uzrokovati da pokvarljiva hrana, lijekovi ili osjetljivi kemikalije izgube integritet. U tim slučajevima, čak i nekoliko minuta s ugašenim motorom može ugroziti sigurnost tereta
i rezultirati značajnim gubicima. Za iskusnog vozača, temperatura prikolice je jednako kritična kao i mehanika vozila. Sada je jasno da početno pitanje ima mnogo dublji odgovor. Ne radi se o udobnosti ili nemaru. To je operativna potreba za zaštitom mehanike i oslanjanjem na profesionalno iskustvo. Kamion ostaje upaljen jer održava svoje stanje, dovršava unutarnje procese i dopušta osobi za volanom da nastavi rad bez rizika za vozilo ili teret. A razumijevanjem toga bolje shvaćamo ulogu profesionalnog vozača. Osobe koja ne samo vozi, već tumači signale, predviđa probleme i poznaje svaku reakciju svoje mašine. Osobe koja je naučila da držati motor živim još nekoliko minuta može spriječiti problem kasnije i koja bolje od ikoga zna kad je sigurno ugasiti, a kad nije. Cesta teče zahvaljujući tisućama takvih odluka koje se donose svaki dan od strane onih koji prevoze robu, prelaze zemlje i održavaju tok modernog svijeta. Ako želite nastaviti otkrivati kako te mašine koje pokreću svijet stvarno rade, pretplatite se na kanal i lajkajte. Ostavite u komentarima ako ste znali ove razloge ili ako imate iskustva s kamionima. Vidimo se u sljedećem videu gdje ćemo nastaviti istraživati tajne teškog transporta.